sve ono što je čovjeku potrebno u životu, već mu je unaprijed definisano i kazano kako treba da radi. Isto kao što čovjek napravi, recimo, auto, i on unaprijed napravi, dakle, uputstvo kako to treba sa njim funkcionisati, kao i kada se napravi lijek, postoji uputstvo kako na koji način da ga koristi da ne bi zaglavio. Također, Gospodar, zbog nemarnosti čovjeka, pošto je čovjek sklon da zaboravlja, svake godine ga podsjeća sa ovim mjesecom u kojem je jedinstvena prilika da istinski doživi suočenje sa sobom. Znate zbog čega? Samo zbog prisustva, osjećaja, razmišljanja bez dodira prokletog šejtana. Poznato je da inače šejtan se zatvara u ovom mjesecu, tako da nema inače njegovog dodira. Čim nema njegov dodir, onda je čovjek doista slobodan da rezonuje u punom smislu te riječi kako bi zaštitio sebe i one oko sebe. Ovo što nam se inače dešava u okruženju, čime mi obično nismo zadovoljni, to je samo rezultat da mi malo imamo želju da se suočimo sa sobom, da vidimo negativnosti koje su u nama. Niko od nas u biti ne želi da uznemiri bilo koga. To je dokaz da on stvarno želi da posti. On želi da posti. Dakle, želim da postim od svega onoga što može poremetiti psihu bilo kojeg čovjeka. Ali da realizira taj post, potreban mu je upravo ovaj mjesec, gdje će on za kratko vrijeme, dakle, doći do tog stanja gdje će moći da se suoči bukvalno sa svojom originalnošću, pa da ima priliku da djeluje originalno u svakom stanju. A neoriginalni smo samo zato što nismo na izvoru. A do izvora je veoma teško doći. Samo onaj koji je na izvoru doista, on ima priliku da bude originalan. A interesantno, saznao sam da i riječ original, čini mi se da je strana riječ, znači izvor, početak. Dakle, ako želimo da budemo originalni u životu, ne samo uz Ramazan, nego uvijek, dakle, u svakom trenutku, moramo težiti da dođemo do izvora u kojem vrije ljepota, milost, nur, blagost, jednostavnost, širina, fleksibilnost, u kojem jednostavno čovjek spreman da ima dijalog sa svakim, a bez dijaloga mi smo nepokretni, duhovni invalidi. Ja, evo, koristim priliku da svakom postavim pitanje prvo sebi, postiš li od svega onoga što remeti drugog? Evo, Gospodar iz velike milosti omogućava nam svake godine da dođemo do tog posta kako bi svako uživao. Onaj ko neće da posti, morat će da ispašta. Mislim da je to dovoljna poruka za mene i za svih vas.